Dobrodošli u inicijativu Online škola engleskog jezika. Učimo vas engleski putem Kale metode, koji se fokusira na tri stvari. Govorit ćete bez doslovnog prijevoda, ponovit ćete gradivo kako biste lakše zapamtili i profesori će ispravljati svaku vašu grešku. Tako ćete uspješno progovoriti engleski sa samopouzdanjem. Održavamo satove online na profesionalnoj aplikaciji koja omogućava učenja u virtualnoj učionici. Baš kao da ste uživo sa našim profesorima, izvorni govornici engleskog. Za one koji nisu baš na ti sa tehnologijom, nemate se šta bojati. Vrlo je jednostavno uključiti se i sad se održava glatko i bez poteškoća. Gdje god bili, možete poboljšati svoj engleski. Pogledajte